Manje od 2 mjeseca ostalo je Ramljaku i ekipi da Agrokorove ključne vjerovnike nagovori na konačan dogovor. Za roll-up kreditore, američke strvinarske fondove i banke koje su sudjelovale u tom ubrizgavanju infuzije kompaniji na samrti, prijedlog nagodbe ne izgleda nimalo loše. Neki od njih ne samo da neće izgubiti ni kune, već će i masno zaraditi. U najvećoj su gabuli dobavljači. Prije svega velike domaće tvrtke koje ne pristaju na prijedlog da otpišu više od 70% svojih potraživanja. Da se razumijemo, u pitanju su milijarde koje treba prekrižiti i koje su nekim tvrtkama ozbiljan kamen oko vrata. Frank bi takav otpis bez jakog partnera teško preživio, a bogme bi pošteno nadrapali i Vindija, Podravka, Carlsberg, Kraš. Štos je u tome da je svima ključni dužnik Konzum i da bi se svi oni, prema Ramljakovom modelu, trebali namirivati samo iz Konzumove imovine i financijskog krvotoka. Problem je, međutim, da Konzum od svih kompanija iz sustava Agrokora ima najveći dug i najmanju imovinu. Drugim riječima, Podravka, Frank, Vindija i druga braća i sestre u nevolji mogu se u tom slučaju fućkati s milijardama potraživanja. Zato dobavljači i dalje ne pristaju na prijedlog nagodbe, pa inzistiraju da im se otpiše najviše 30% potraživanja. Oni doduše nemaju dovoljno glasova da u vjerovničkom vijeću preglasaju većinu sastavljenu od banaka, fondova i drugih dobro potkoženih financijskih institucija. Zato opet prijete obustavom isporuke robe. Što bi vjerojatno značilo definitivan krah Konzuma kao najvećeg domaćeg maloprodajnog lanca. No da se ne lažemo, to bi svakako značilo i definitivan poslovni krah mnogih Konzumovih dobavljača. Na čijim će to policama Frank, Vindija, Kraš, Zvečevo, Gavrilović i Koka prodavati svoju robu u postojećim volumenima? Lidlovim? Kauflandovim? Šparovim? To je doslovce nemoguća misija i svi to jako dobro znaju. S druge strane, ako Podravka recimo otpiše većinu od 130 milijuna kuna svojih potraživanja, izvjesno je da bi poslovnu godinu završila s gubitkom i ne baš svjetlim izgledima za brz izlazak iz financijske gabule. Pogotovo ako manjak svoje robe na policama Konzuma ne uspije brzo nadomjestiti nekim drugim policama, recimo Kauflandovim, koji opet jedva čeka da hrvatskim dobavljačima još malo skine gaće, koje su mnogima već na koljenima. I što sad? Dobavljači ne pristaju na 70% otpis i da im samo Konzum bude dužnik, a Ramljak i roll-up kreditori ne mogu prihvatiti njihove zahtjeve jer će se time urušiti cijeli plan nagodbe na kojem počiva opstanak kakvog takvog Agrokora. A vrijeme curi. Plan nagodbe mora se usvojiti do 10. travnja, a izvanredno se može produžiti najkasnije do 10. srpnja. Sva je prilika da će dotad mnoga poslovna majka i maćeha gorko zaplakati.